Danas je da Saborna i Apostolska crkva Hristova slavi prepodobnu petku Paraskevu. Ova slavna svetiteljka biješe srpskog porijekla rođena u gradu Epivatu, Pivat po turski Bojados, između Silinavrije i Carigrada. Roditelji svete petke bijehu imućni i pobožni hrišćani i osim petke imađahu i jednoga sina Eftimija koji se za života roditelja Zamonaši i docnje postna znameniti episkop Malicki. Po smrti roditelja Djevica Petka vas života podvižničkog Hrista radi, napusti dom roditeljski i ode najprije u Carigrad, a potom u pustinu Jordansku gdje se podvizavala do starosti svoje. Ko bi mogao iskazati sve trudove i patnje i iskušenja demonska koja pretrepe sveta petka u toku mnogih godina? Pod starost javio se jednom angel Božji i reče joj, ostavi pustinju i vrati se u tvoje otečevstvo. Potrebno je da tamo predaš svoje tijelo zemlji, a dušom da se presediš gospodu. Sveta petka posluša glas neba, ostavi omiljenu joj pustinju i vrati se u pivat. Tu ona proživi još dvije godine, opet u nepristanom postu i molitvi i onda predede duh svoj Bogu i preseli se u rajska naselja. Upokojila se u 11. stoljeću. Mošte njene čudotvorne u toku vremena bijehu prenošene u Carigrad, u Trnavo, pa opet u Carigrad, pa u Beograd. Sada se nalazi u Rumuniji u gradu Jašu. U Beogradu nalazi se voda Agijazma svete petke koja čudotvorno liječi sve one bolesnike koji s vjerom u Boga i ljubavi prema ovoj svjativljki knjoj pritiču. С праздником. Аминь.